Evo ga, dobar dan svima. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti gospodina Pavla ispred centra Ritam s konjem. Pablo je u svojstvu svoje udruge za hipoterapiju koja također djeluje u Argentini. I danas ovdje želimo potpisati našu povelju suradnje. Pa evo ga, da puno ne dužim, predstavljam gospodina Pavla, dajem mu jednu riječ i vrlo smo počašćeni što je došao danas kod nas u Zagorje. Hvala ti, Josipe, puno. Hvala Centar Ritam s konjem. Stvarno, od početka ste mi primili tako srdačno i ljubazno da sam ja se osjećao odmah kao doma. I čast mi je isto danas potpisati ovo koje mislim da je povijesno, jer je prvi put što Argentina i Hrvatska potpisuje u terapijsko jahanje neka povelja u suradnje. Ne? Tako da, evo, hvala puno i evo, ništa, nadam se da ćemo vas uskoro vidjeti u Argentini. Ja se isto nadam. Da. Evo ga, možemo onda potpisati. Može, ajde ti potpiši. Hvala ti lijepa. Hvala puno. Evo, znak jednog prijateljstva. Ponesti u Argentinu ovoga naše logo i naše promo materijale. Pa ja vjerujem da se i mi vidimo u Argentini, pa ćemo provjeriti da u to vi malo nosite i ovoga provjerate. Hvala ti puno. Hvala vam lijepo. Hvala. Beba. Je. Bebica. Jesi ti beba? Pa ti si beba jedna. Beba. Super. Ako vam se svidio ovaj video ili neki drugi sa našeg YouTube kanala, subscribeajte nas, lajkajte nas, svaki tjedan izbacit ćemo video jedan.